Jeste li pozvani u Dubrovnik u subotu na obilježavanje 30. godišnjice oslobođenja Juga Hrvatske? Kako obilježavanje? Ko to organizira? Pa bit će dosta svečano, najavljene su i krila, oluje i... Biti muškarci u haljenicama. To nije svečano, to je radno. Dakle, neće doći niko relevantan, ali doći svi HDZ-ovci i Bane. Bane će biti dolje i bit će jako svečano. Jako svečano. Sada to je jedna beskrupulozna, seljačka uzurpacija nečega što je Hrvatska svetinja. U čemu nisu sudjelovali ti klošari, osim možda Medveda, dakle, koji će tamo svojim ukradenim parama nešto organizirati, pa čemu bi ja trebao biti tamo?